Провже се страшним позорістем. Рад крваві уне узаврьо. Враге неба грни похитово, да испита наказ заслуженим. Бавиш нега верни воеводе, приправляю хитро легионе, распаляни гадним хулением, мрачне душе неба одметника. Те у две непрегледне масе, с два противна узмучена ветра, представляю на поля небесна, кровавой се борьбе готове чи. Ломном яком войничке музике затутнеше небесне равнине. Бой се ужди меѓу безсмртним, у највиши степен свирепости. Ко ће већу храброст показати, да свемоћним троном завладају. Сви ледови два противна пола, те на двије масе почивају. И сломљени напором вјетровах, те у санте иду у комате, по простору немирније пољах. Ne prosiplju toliko strijelah, ka dvije vojske jedna proti druge. Ne kazuju toliko poloma, ka u borbi što nebesnoj vidiš, izlomljena štita i oružja. Dva dni svjetla, dvije noći sjajne, u jarosti boj jednaki traja. S obje strane besmrtne vojnike na gomile vidiš povaljene. Treće jutro pozorišta strašna, kad zaigra u polja nebesna. Adam s likom svojim odstupi iz nesrećna boja pogubnoga sa dubokim duše pokajanjem. Na njega se žestokošću srde, no je lopan razec i askela i ostali mnogi prvijenci, što imenom stidnoga izdajstva čest pomrači svoga legiona. Strašno bješe ludu prestupniku, svevišnjega oca mogućega obučena gnjevom pogledati. Poslje strašna njegova karanja, koga nebo još viđelo nije, legioni dva vjerne vojvode zabunjena prognaše satanu i njegovu izgubljenu vojsku na granice neba doćeraše. Ugnaše ih u beznu nesitu. Sveto slovo premilosna oca, nas s granice vječne pogibije. Svemogućom voljom zaustavi, vjerni nebu tada legioni, u okove teške i plačevne, sve nas listom okovaše jako, nas baciše da lance nosimo. Gdje blaženstva spomeniše za vam,
gdje mračnošću sfera uzbunjena. Vrag nebesni sa slepom jarošću sve jednako bitku produžuje. Treći danak sa stravičnom hukom već prebježa ravnine nebesne. Večerom se dva vojvode vjerni predstaviše tvorcu pred prestolom. Premilosna oca umoljaju da oružja odobije vojske smrtonosnim naostri udarom. Neću, kaže dva vjerni vojvode, zavjet sveti vječno narušiti. Ja sam čekao na pokajanije. Mislio sam da će se sjetiti dara moga vječnoga blaženstva i dužnosti tvari tvoritelju neba slatkog uveselenija. Dan četvrti s jutra će granuti, na njih strašnim gnjevom nakazanja. I vječite njine pogibije, čuće s jutra udar svemogući, s jutra će se ozva slava tvorca, vi osjajinu likovat pobjedu. Nepravda je satanine duše, zla šar crni u vazduh izvela, a se zove zlosti mučilište, zloga cara mračno vladenje. Šar je u ovaj dosta pogolemi, jedna masa crna i plačevna, sostav noći vječnog ridanja. Dvije stihije u njem su užasne, razljučene najvišom krajnošću. Stud i oganj razduti burama, sprovođeni strašnim olujama, na sve kraje carstva satanina, strašnom hukom ore neprestalno. Ovaj grdni, mnogostručni vijenac vri stravično u svoje krugove. Mučiteljno vraga neba carstvo, niskijem je svodom nadneseno. Svi bregovi kipeće pučine, brdima su čestim zasijani, iz njih biju stravični volkani, koji žednu i mračnu utrobu pune gadnom smjesom okana. U Tartaru carstvu huliteljah priroda je sve užase svoje sa jarošću najvećim ulila. Tamo zmije veličine grdne, krokodili gadna čudovišta, u mrakama čekaju satanu. Mračno ga je polovinu carstva. Grozna zima vječno sledenila. Uče strašno adski uragani, a vulkanska mračna grla ječe, riču grdna tatarska strašila. Zveče lanci s jarošću uždeni, sve glas sliva pod svodom mračnijem. Tutni Tartar iz mračne utrobe.
pošto riješ sve mogući svrši. I objavi vjernim vojvodama, koji strašnu i krvavu borbu Saremada jednako vođaku, na nebu se dan četvrti javi. Sa najvišom bojnom žestokošću šumo prolama nebesne ravnine, zlovne vojske bogohulenijem, gorda glava mračna vladavca ne zna da je svoje sudbe čašu prepunio crnoga otrva. U jedan mah kada munja sinu, tušta velja teškoga oblaka, na zefirna razljučena krila, oko trona i gore sveštene, sa potresnom preužasnom jekom. Ovo čudno nenadno javljanje boje krvavi na nebu prekide, svi vojnici vjerni i nevjerni tronu tvorca pogled obratiše. Ma nevjerni sve jednako kule, ime neba i slave gospoda odjednom se oblaka razječani, u dva pola stravično sastavi, na njima se odjednom pojavi kolesnica kako sunce svjetla, hiljadama munjak upregnuta, te je vozena ognjena krila, sve mogući na njoj je sjedijaše. O, kako mu plameni pogledi sijevahu s užasnom ljutošću. Pušti strijelu sjajnu i krilatu iz svojega almaznoga luka na Satanu, grdna otpadnika, na njegove mrske legione. I krilata poleće strijela u ognjenoj velikoj koloni. Tu se s gnjevom ognjenijem razbi, hiljade se kroz otpadnu vojsku od nje strašnih razječa gromovah. Od udara ovog svevišnjega bezdne hladne zasute atomom, koje do sad ime ne poznaše, do sna hladna i tišine mrtve. Smrt iz svoje prijevječne grobnice ovaj udar u njima probudi. Od gospodnje strijele udara potrese se osvjetljeno biće, nepregledna sva nebesna kola, mirijade svjetlijek mirovaha, tajnom sudbom i strašnijem stresom, i svojih kolah iskočiše, srojiše se tvorcu oko trona, svaki punan besmrtnog vojinstva, i od tada voljom svevišnjega
ostadoše nebesni kuriri. Sve mogući pobjedite cjajni, tek strijelu gromno nosnu baci i silnoga iz večnoga luka na satanu neba otpadnika utrenuce munje upregnute u sveštenu tvorca kolesnicu. Gospod slave na tron se povrati, zaigra mu kruna nad prestolom u cijeloj luče sipnoj slavi. Dva vojvode i vjerno vojstvo uzlećeše po blaženoj sferi, pojuće slavu pobjednika tvorca i ljubavi vječite blaženstvo. Dan četvrti strašnoga javljenja mogućnosti gospodnje desnice. Himni svete slave počinuše sa poretkom volje sve moguće. Svaki k svome letijaše miru, temu ga je gospod slave silne naznačio za vječno blaženstvo. Dva vrhovna vojenačalnika obratiše velike polkove da ćeraju neba otpadnika iz predjelah blaženog žilišta na vječita njina mučenija. Otpadnici neba, ustrašeni, pred blaženom pobjegoše vojskom s krikovima strave i hulenja. Nemilosno vjerne sluge neba, hulitelje svoga tvorca gone, zločeraju svijetloga dana u kipeće bezne Tartarove, na nebesnu dognaše granicu. Tri dana su adski legioni, neprestalno za njinijem carem sipali se crnijem potokom s kraja neba u utrobu ada. Kad se sabra sila nečestiva pod tučnijem svodom raskaljenim, uzavreše dreke i krivanje od vragovah i od čudovištah, činjaše se da i svoda Tartara neće moći izdržat nikako, nego da će tresnut u komate.